Dobar dan, dragi gledalci YouTube kanala TV Čiza. Danas je malo priča o naselju Otoka. Evo, pogledajte, ovdje je pijaca Otoka, a odmah preko puta pijace je tu naselje Otoka. Evo, sad ću vam nešto kratko reći. Ovo je naselje inače nastalo 70. godina prošlog vijeka, ili krajem 60. početka 70. godina. Naselje čine zgrade. Ja sam ovdje malo ne i odrastao, više Otoke, to je to naselje aneks, a nalazi se između naselja Šrakina sela, aneksa i brda Mojmila. Karakteristika ovog naselja je da ima nije moguće karakteristika, nego da je mirno naselje. Tu su stanovali dosta novinara. Jedan je Šagolj Mirko, a drugi je, kako se zove, Mufi Memija, od ovih poznate raje. Evo, nalazimo se sada, idemo u pravcu stvar prema školi koja se nekad zvala Živko Jošlo, tu sam ja išao u školu, a sad se zove Mak Dizdar. Ja, tada kad sam išao, to je 78. godine, kad sam pisao tu školu, je bila faktički nova škola, možda 50 godina stara, i baš bilo prelijepo. I sad iskreno kao lijepo, jer sad uđem samo, nažalost, kad su izbori, pošto je tu glasa. Ovo smo mi kao djeca igrali na velikom odmoru i kad nisu lopci, i subotom i nedeljom smo dolazili igrali lopti, a preko puta, sad ću ti da, ovo je škola, ovdje je lopta, preko puta škole, to je sve namjenski rađeno i to je dobro, nalazi se obdanište. Tu se na primjer radi išao neku u preškolsku, bilo novo poželjno 3 mjeseca prije početka škole ići u preškolsko, i dobro se sjećam tih dana, iako sam imao tek faktički nepunih 7 godina, ti dolazaka i odlazaka u tu, evo ovo ovdje nište, i ta preškolska. Evo ga. Evo. To je to obdanište. A sad ću vam pokazati dobro sjećam, neki dan se toga sjetio, pošto je ovdje često provođen. Sjetio sam se da je ovdje bio jedan granap gdje smo mi kao djeca izliječali i išli kupovali sebi neke užine. Evo, škola, sad se zove Mak Dizdar. A, evo, ovdje je bilo centar, tu je bio granep. I tu smo mi izliječali, kupovali užine i vraćali se u školu. Interesantno je pogledati kako lijepo ovo naselje. Zgrada do zgrade, većinom su znači zgrade. Inače, u ovom naselju stanovao jedan od najboljih prijatelja, Igor Pavlović, nažalost poginuo u ratu sa svojom porodicom. A ovo naselje Otoka je također, i nalazi se
i korito rijeke Miljacke. Miljacka je tu, evo sad ćemo vidjeti. Ovo će biti samo kratka priča o ovom naselju. Evo, idemo prema korito Miljacke. U Sarajevu inače snijeg zapadao, ali nije puno, iskreno vam kažem, pohladno je. A ja sam bukvalno izašao samo zbog toga. Nedjelja je. Evo Miljacke. Evo Miljacke. Došli smo do naselja. Evo Miljacke. A u sklopu Otoka, evo vidite, nalazi se i, to ću vam pokazati, ovo novi most, napravljen prije 20 godina, ako ne malo više. Evo, Miljacka, evo tamo. Evo vamo se da zove strane Miljacke, jednako reći štrake što spominju malo prije. U sklopu Otoka ima i ovo nove zgrade, nalazi se isto kao džamija. Također, to ona isto nova prije, možda 23-24 godine je napravljena. U sklopu Otoka nalazi se jedini bazen u gradu Sarajevu zatvorenog tipa, olimpijski bazen, to što znači 50 metara dug. Nalazi se na otoci, olimpijski bazen Otoka. Vidimo tamo. Evo. Također se nalazi i također 27 godina star stadion Olimpika, stadion na otoci, odmah pored ove džamije, sad ćemo obići. I tu su domaći utakmice igrali bivši sada klub, nažalost, rasformirao se Olimpik. Evo, sad ćemo najlično. Evo, ovo ste nove zgrade. Evo olimpijski bazen. Evo ga. Tu je također i dvorana napravljena baš prije otvaranja dvije godine, Vistafon. Sad je tu tržni centar. I to ukratko čini naselje Otoka. Otprilike u naselje broji oko 4000 stanovnika. Bio je jedan isto košarkaš Bosne, Tiho, i on je tu ustanovu. Da li je sada tu ili nije, ne znam. Mislim da nije da je vanje odšao. Evo, ovo je bazen, a evo i stadion. To je
samo kratka priča o otoci, nastavljamo dalje. Molim vas da šerujte, subscribeujte, lajkujte. Voli vas vaš TV Čizma, Olimpika.